organizaciji Udruge Baranjskih Hrvata, kao i svake godine, tako i u ovoj godini se organiziraju usavršavanje članova hrvatskih zborova u Baranjskoj županiji. Pored učenja, izvedbe narodnih i vjerskih pjesama, ove godine se priprema i snimanje nosača zvukova da bi zajednički rad tih zborova i te pjesme preostale i za budućnost. Udruga Baranjskih Hrvata je formirana 2009. godine. U stvari tada je registrirana na Pečuškom sudu. Od tada djeluje. Ja sam predsjednica već skoro 5 godina te udruge i imamo dosta tih projekata. Imamo svoje članstvo, skoro 100 njih iz raznih naših hrvatskih naselja u Baranji. Još prije jedno 4-5 godina na inicijativu Hrvatske referature Pečuške biskupije su organizirana usavršavanja za te pjevačke zborove. I lani je došlo do ideje, a mi u stvari od onda svake godine se sastajemo i dosta često imamo ta usavršavanja. Imali smo razne koncerte i tako i u Pečuškoj katedrali uoči adventa. I tada je došla ideja što bi bilo da se napravi jedan nosač zvuka hrvatskih crkvenih pjesama koje su se pjevale ovdje u Baranji prije 10, 20, 30, 100 godina. Među pjevačima možemo pronaći članove raznih hrvatskih zborova Baranje iz raznih hrvatskih naselja, a svi sudionici u savršavanje se trude naučiti prikazati muzička blaga županije. Joj, to je bilo tako davno da se sad ja baš svih detalja ni ne mogu sjetiti, ali samim tim što kažem da je bilo davno, znači da to traje i traje i lijepo se družimo. Naime, ima tu prekrasnih gospođa koje su prepoznale moj rad i ono što ja u stvari volim, a to je to hrvatsko zajedništvo kroz različitost. Tako da došla sam ovdje podučiti ih zajedništvu, zajedničkom pjevanju kroz zborove, jer muzikoterapija je ipak nešto što je najljepše, ali ono što je najvažnije je očuvanje naše tradicije, hrvatske tradicije, ma gdje po svijetu bili. Kako kod kuće u Hrvatskoj, tako i svugdje drugdje, a posebice ovdje, zato što sam i ja Baranjka, ali sa one druge strane Drave. Ovo je, kažem, jako, jako povezano sa našom tradicijom baranjskom, a opet puno različitosti. Ja dosta davno pjevam. Pjevala sam 30 godina u zboru kluba Augusta Šenoje, odnosno u zboru Augusta Šenoje. Onda sam istodobno radila i s Kukinčanima, a onda jedan put kad je bilo previše, onda sam rekla sad se mora malo odmarati. A ovo mi je jako drago što je Marijana sazvala jedan ovakav veliki zbor i probe se održavaju, učanje se održava već više godina s gospođom Aleksandrom iz Hrvatske. I pošto volim pjevat, evo, nisu mi rekli da ne dođem. U stvari iz Kukinja nas ima dvije koje smo baš iz Kukinja, ali što se tiče kukinjskog pjevačkog zbora, odnosno folklora, tu je još Andreja Kolar i tu je još Vera Šajnović, ona je iz Pogana u stvari, ili živi u Pečuhu, ali pripada kukinjskom zboru, kukinjskom folkloru. Jedan od najmlađih hrvatskih zborova u županiji je katolski zbor Karašica, koja kratko, ali jako aktivno djeluje. S velikim uspjehom su se predstavili na raznim hrvatskim priredbama, a godinama su prisutni i na tim usavršavanjima. Pa već mnogo godina smo zajedno, sad već nekoliko godina i Antuš Vizin nas prati, to je vrlo dobro nama. I pjevamo narodne pjesme iz Katuje što su pjevali i vjerske pjesme u crkvi što treba. Pa Aleksandra, ona nas vodi i mi jako volimo da pevamo i zato smo se i mi uključili u ovaj. Pa najviše ja mislim iz Pečuva i Velikog Kozara, iz Kukinja.